Učenica sam četvrtog razreda Srednje glazbene škole Franje Kuharča, te trećeg razreda gimnazije Gaudamus, u kojoj sam potpuna stipendistica. Ova gimnazija mi u stvari omogućava svojim fleksibilnim rasporedom potpuno posvećivanje kompetencijama i zoni interesa koja mene najviše zanima, a to je glazba, te skladanje, pjevanje i sviranje. Dobar dan, ja sam Jako Minarić, učenik sam trećeg razreda gimnazije Gaudamus. Zona interesa mi je povijest, to jest arheologija. I već od prvog razreda imam definiran fakultet na kojem želim studirati. Bio sam na Oxfordskom sveučilištu u Engleskoj i vidio sam kako bi izgledalo zapravo studirati u inozemstvu u Engleskoj. Dobar dan, moje ime je Frank i učenik sam prvog razreda gimnazije Gaudamus. Moja zona interesa je avijacija, točnije pilotiranje. Dobar dan, ja sam Ines Čuljak i moja zona interesa je gluma. Dobar dan, ja sam Karlo Kramić, učenik privatne gimnazije Gaudamus u Osijeku. I isto sam u godišnji državni prvak u tenisu. Odabrao sam ovu gimnaziju zato što imam bolji pristup s profesorima i omogućuju mi ne dolazak prva 20 sata u školu, nego ostanak na terenima da treniram. Individualna nastava temeljena na kontinuitetu organizaciji i profesionalnoj orijentaciji naše učenike kroz sudjelovanje na projektima poput Okusa Panonije vodi ka konkretnim radnim mjestima.